Dobro jutro iz Rijeke, koje se jutros probudila mirno, tako je bilo i u cijeloj regiji. Malo je friško jutros, tako da je teško povjerovati da je jučer na Kvarneru bilo kupača. Još su se kupali oni najhrabriji. Mi se trenutno nalazimo na području bivše Trsatske vojarne, iznad kampusa sveučilišnoga. Zašto? Zbog jedne teme o kojoj se posljednjih mjeseci dosta priča, to je ovo ovdje divlje odlagalište otpada. Nitko ne zna tko je za ovo kriv. Jedni građani se bune što je smeće ovdje, drugi ga jednostavno donose. Mi smo pokušali kontaktirati i grad Rijeku, koji je zapravo nadležan za ovo područje. Oni kažu ovako, da su oni već u nekoliko navrata stavili rampu, da ta rampa je isto toliko u nekoliko navrata jednostavno otkinuta. Nesavjesni građani i dalje ovdje donose smeće. Komunalne službe grada su u posljednjih mjeseci, u posljednja tri mjeseca točnije, odavdje odnijeli čak 170 kubika otpada. Međutim, oni nesavjesni i dalje ga donose. Evo, mi svako jutro uživamo na ovim našim javljanjima, pa ima tako i šale. Moj kolega Peo kaže, Ivana, ti kada završiš ovo izvješće, zgužvaš papir i baciš, ali Ivana to neće napraviti. Mi smo ipak ona savjesna skupina građana. Oni nesavjesni mogu čak platiti kaznu. Eto, nek znaju i to, od 1000 do 5000 kuna, pa onda razmislite hoćete li raditi ovo i ovu lijepu prirodu uništavati zbog svoje nesavjesnosti. Još jedna lijepa vijest stiže nam iz brodogradilišta Viktor Lenac. Naime, dolazi američko izaslanstvo danas i to zbog novopotpisanog ugovora o izgradnji, odnosno remontu zapovjednog broda 6. flote američke ratne mornarice. Toliko za prvo javljanje iz Rijeke. U našem drugome ostajemo i dalje na Trsatu. Kako u Rijeci traje mjesec fantastike, tako ćemo mi malo zagrebati u srednji vijek. Dobro jutro još jedno. Ma Ivana i da je živjela u srednjem vijeku, uvijek bi mogla pričati, pričati, pričati. A kako i ne bi, kad je ova interesantna ekipica ovdje iza mene, obećali smo vam da idemo u srednji vijek, pa i došli smo ovaj tu ozbiljni, ozbiljni gospodin u crnome s ovom crvenom kapicom, Boris Rački, predsjednik udruge Red Svetoga Vida. Ordo Sancti Vita na latinskom. Eto, sve on to rekao umjesto mene. Pa koji ste vi ovako lijepi stasiti? Udruga Red Svetog Vida oformljena je na osnivačkoj sjednici 16. kolova za 2011. godine. Kako je ozbiljen. Kada je nas par entuzijasta uvidjelo potrebu za zajedničkom aktivnošću, odnosno hobijem koji će nas povezati i ujedno omogućiti priliku da uprizorimo život u kasnom srednjem vijeku, točno 1450. godine. Znači, ime Svetog Vida se oduvijek veže uz ovaj lokalitet. Dovoljno govori to da je ime grada Rijeke nekad bilo Terra Fulmini Sancti Viti, odnosno Rika Svetog Vida. Ujedno je Sveti Vid grad zaštitni grada Rijeke, sveta zaštitni grada Rijeke, te smo ga mi odlučili uzeti za sveca patrona na našem viteškom redu. I kako je u ovom modernom dobu, evo vidjela sam da imaš televizor ti je mobitel, kako je onda vratiti se ovako i živjeti srednji vijek? Vi ga živite zapravo? Mi ga apsolutno živimo. Znači, cilj je upoznavanje svih mogućih načina kako se živjelo kroz sve elemente srednjovjekovlja. Znači, eventi na koje mi idemo, odnosno manifestacije srednjovjekovne koje se održavaju u periodu između svibnja i kolovoza, uglavnom nam omogućavaju bar dva put mjesečno život po 2-3 dana u svom srednjovjekovnom kampu gdje se živi, znači, kako bi se živio 1450. godine. I oni zaista uživaju. Ja sam imala priliku par navrata vidjeti kako to izgleda i zaista im je lijepo i oni to zaista i žive i vole. A ova ekipica se uključila i u mjesec fantastike koji trenutno traje u Rijeci, o tome smo već izvještavali. Kako je udruga se priključila mjesecu? Što ste priredili? Evo, udruga se priključila na taj način da je organizirala tri predavanja koje se održavaju danas popodne u 18 sati u dječjoj knjižnici Stribor u gradu. Predavanje će biti o streličarstvu koje je bilo dosta zastupljena aktivnost u srednjem vijeku. Također, bit će predavanje o viteškim uklopima, gdje ćemo prikazati ljudima kako se razvija oklop i kako su oklopi izgledali kroz razdoblje u srednjem vijeku, te naravno o srednjevjekovnoj odjeći i obući, tako da ljudi vide
vide ipak kako je moda onda bila, ne? Znači, svi ste pozvani u Stribor, a ono što ja moram probati, jer znate kako žene su ipak jako, jako radoznale, hoće li mi neko pokazati kako funkcionira ovaj luk i strijela? Mogu ja to probati? Evo ga, ovaj manji, da vidimo koliko ovako je. Znači, zadnji dio strelice ide ovdje. Međutim, strelica ide s ove strane na ovaj prozor. Znači, u ovaj. Evo ga, ja sam to naritala, sad mi držite fige. Znači, ruka malo ispod, ne morate držati jer strelica stoji. Dobro, i tamo, jel? I gađite ne mogu nikog ozlijediti, na sreću nema nikoga. Pa barem... Malo niže. Pa ne ide to baš meni. Neće. Ništa od ovoga. Očito da će se ekipa iz Reda Svetoga Vida itekako morati potruditi da barem... Eto. Ipak je nešto uspjelo. Pozdrav iz Rijeke. Bravo, Ivana.